Znači, što se tiče Sisačko-moslavačke županije, vodni valovi i Save i Kupe, očekujemo ih u sljedećih 24 do 36 sati na ovome području, ali smo se upravo iz razloga prevencije i dobre pripreme organizirali i danas održali zajedničku sjednicu stožera kako bismo se evo pripremili i još vremena ima dodatno jačati i utvrditi kritične točke. Ovo je naravno rezultat toga da su noćas zabilježene zaista neke nove povijesne vrijednosti. Znalo se da prijete određene količine oborina, ali one su se baš u istom trenutku preklopile na više slivova, tako da su svi slivovi krenuli ka istom svom bazenu, koritu praktično rijeke Save, a sve to mora proći pored grada Siska i kroz Sisačko-moslavačku županiju. Primjerice samo, evo, rijeka Korana je srušila rekord iz 1955. godine na vodomjeru Veljom za 65 centimetara. Znači, dovoljno govori samo o novom rekordu i ono što nam se zapravo već učestalo događa, da gotovo sve rijeke ruše povijesne rekorde. Eto, dinamika, znači, promjena je tolika da je zaista za nju teško odgovoriti, ali evo, tu smo, treba učiniti sve da se pokuša u ovoj situaciji što više zaštititi ugroženo područje. Vodeni val koji ide prema našoj županiji je vrlo ozbiljan. Situacija je ozbiljna, ali ja uvjeravam sve građanke i građane Sisačko-moslavačke županije da je sve pod kontrolom. To je danas i ovaj stožer za zaštitu i spašavanje zaključio. Poduzeli smo sve potrebne aktivnosti u smislu spašavanja od poplave. Utvrdili smo, da tako kažem, kritične točke koje u ovom trenutku se očekuju, odnosno stavljene su kao prioritet od obrane od poplave. To je Letovanić-Žažina, Petrinja sa Petrinčicom i Staro Pračno. Nažalost, te kritične točke su bile i u proljetnim poplavama. U smislu današnjih zaključaka dogovoreno je da pored stanovništva koje maksimalno se angažira u zaštiti prije svega svoje imovine, pa ja bih rekao i svega ostaloga što je na području u svim ovim naznačenim mjestima, stožer je donio zaključak da pored 250 vojnika koje je od jutros angažirano na području Sisačko-moslavačke županije, 150 vojnika je prisutno na području Letovanića, odnosno Žažine, 100 vojnika je prisutno kod Sunje, odnosno Sunskog Selišta. Dogovorili smo da se dodatno angažira još 220 vojnika koji će se rasporediti isto na ova područja, odnosno u dijelu Letovanića. Planiramo još dodatnih 100 vojnika, na području Petrinje 60 vojnika i Starog Pračnog isto tako 60 vojnika. Operativno smo razradili sve varijante, sve mogućnosti, sve što svatko u domenu svoje djelatnosti treba učiniti da bi se ovi razmjeri elementarne nepogode svele na što je moguće manju razinu.